Sve u Podgorici prati naš Ivan Pavković, izravno ga sada uključujemo. Ivane, zna li se uopće koliko je izvjesno da bi danas ovaj politički blok mogao doći do imena premijera, s obzirom čini se da su polazišne točke prilično udaljene? Tako je, Saša, pa evo, ova politička igranka svojevrsna u Crnoj Gori se nastavlja i ono što je do sad se odvijalo, što se odigralo, dakle ova četiri čina ovih pregovora, ne daje zapravo naslutiti da je moguć neki dogovor. Međutim, ipak je bilo nekakvih promjena i pomaka, ako možemo to tako kazati, s obzirom da je na zadnjem sastanku Andrija Mandić iz DF-a odustao od svoje kandidature, tražeći to isto od Ritana Abazovića iz URE. Iz URE su tada kazali, dakle prije dvije večeri, prekjučer, kako je zapravo sad Ritan Abazović jedini kandidat i oni ga, dakle, URI jedinog i vide na čelu nove moguće vlade u Crnoj Gori. Sam Abazović jučer je kazao kako će on odustati od kandidature ako se pojavi neki kandidat koji će, kako je kazao, kvalitetno se boriti protiv organiziranog kriminala i korupcije. Čak je kazao jedno ime, dakle predsjednica Mansa, dakle mreže organizacija za afirmaciju nevladinog sektora, Vanje Čalović, kazavši kako nju eventualno vidi na toj poziciji. Ona se samo o tome nije oglašavala. Iz Demokrata, koji uvjetuju da na obje pozicije, dakle i na čelu vlade i na čelu skupštine, budu žene, kažu kako bi oni taj prijedlog podržali, ali izjavu Dritana Abazovića smatraju arogantnom, jer kažu da je ona za ismijavanje, s obzirom da, kako navode iz Demokrata, on dakle vidi sebe kao najaktivnijeg i najboljeg borca protiv kriminala i korupcije u Crnoj Gori. Upravo dakle ti odnosi između Demokrata i URE su dosta nategnuti nakon pada prve vlade. I sada je zapravo, čini se, pokazalo u ovim razgovorima kako najteže idu razgovori između te dvije opcije. Oni se međusobno optužuju da odugovlače s pregovorima. Iz URE kažu kako Demokrate imaju neke orahe u džepu, čak im spočitavaju neizravno i dogovor sa DPS-om predsjednika Mila Đukanovića, pa i taj uvjet da žene budu na čelu, dakle, i skupštine i vlade, vidi u tom smislu da se samo odgađaju, odnosno odugovlače ovi pregovori. S druge strane, iz Demokrata kažu kako je takav i stav URE, da samo Dritan Abazović može biti premijer, da to također ne doprinosi dogovoru. I dakle, evo, danas je sazvan sastanak čelnika svih stranaka gdje se očekuje finalno da ili ne dogovoru oko potencijalnog mandatara. Dakle, to ime bi se trebalo predložiti predsjedniku Milu Đukanoviću. Nekakav rok za izbor novog mandatara je ponedjeljak i to je zapravo isto vrlo upitno, s obzirom da Ustav Crne Gore predviđa da se mandatar vlade bira 19 dana nakon izbora. Dakle, to jasno piše. Sada je, naravno, nije bilo izbora, ali već, dakle, u drugom pokušaju se premijer, odnosno mandatar, bira nakon pada vlade. Opet je određen taj rok od 19 dana, dakle, iako izbora nije bilo, i on istječe u ponedjeljak. Milo Đukanović sutra počinje pregovore. On je već kazao kako smatra da u skupštini nema dovoljno volje da se izabere nova vlada i da vjeruje da su izbori najbolje rješenje kako bi Crna Gora dobila stabilnu političku vladu. Uglavnom, kad se već podvuče crta, polako, čemu žurba, uživo iz glavnog grada Crne Gore, naš Ivan Pavković.